Ja sam Ajša Šaljeć, učenica sam osnovne škole Bratstvo. Idem u treći razred i recitovat ću vam pjesmu Ostajte ovdje od Alekse Šantića. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijat kao što ovo grije. Grki su tamo, zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije. Od svoje majke, ko će naći bolju, jer majka vaša, zemlja vam je ova. Bacite pogled po kršu i polju, svud su groblja vaših pradjedova. Za ovu zemlju oni bijehu divi, uzori svijetli, što je branic naše. Na ovoj zemlji ostanite i vi, i za nju dajte vrelo krvi vaše. Ko pusta grana, kad jesenja krila, trgnuo je lisje i pokose ledom. Bez vas bi majka domovina bila, a ona plače za svojim čedom. Ne dajte suzi da iz oka leti, vrate se njojzi u naručju svijeta. Živite zato da možete mrijeti u njenom polju gdje vas slava sreta. Ovdje vas svako pozna i voli, a tamo niko poznavati vas neće. Bolji su svoji i krševi goli, no cvetna polja kud se tuđim krijeće. Ovdje vam svako bratsku ruku stiže, a tamo u tuđem svijetu za vas pelen svijeta. Bolji za ove krše, sve vas veže, ime, jezik, bratstvo i krv svijeta. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijat kao što ovo grije. Grki su tamo, zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije.